Pozdrav Smaši, danas ćemo se upoznati sa zagrebačkom urbanom regijom. Iako smo već kroz prethodno gradivo spominjali Zagreb, spominjali smo urbanizaciju, ruralizaciju, utjecaj grada na većeg grada na njegovo okruženje i slično, ovdje ćemo dodatno još proširiti te sadržaje i upoznati se s nekim novim stvarima također. Zagreb je danas naš fokus, na njega ćemo se usmjeriti. Ovdje imamo nekoliko slika za početak. Slika gore desno vidimo taj stari Zagreb koji se sastojao od dva dijela, Kaptola ili crkvenog dijela gdje je bila crkvena vlast. Inače Kaptol je kao biskupova vlada. I drugog dijela grada, Gradec, to je bio svjetovni grad. Evo, ovdje vidimo, ovo bi bila današnja Tkalčićeva ulica, ako se ne varam, tu je bio potok. Danas je to jedna od najznačajnijih ulica u središtu grada. Znate da ondje postoji krvavi most koji je bio često poprište sukoba između stanovnika Kaptola i stanovnika Gradeca. Kasnije se ta dva grada ujedinju u grad koji danas poznajemo kao Zagreb. Vidimo na slici lijevo gore kako izgleda danas panorama grada. To je najveći hrvatski grad, ujedno i glavni grad čije urbano središte ima preko 800.000 stanovnika, 800 3000 stanovnika, ako se ne varam. Slika dolje desno je ovdje u fokusu, znači to je ta zagrebačka urbana regija i zagrebački satelitski gradovi. To su na primjer Velika Gorica, Samobor, Sveta Nedelja, Zaprešić i slično. Dotaknut ćemo se još toga u prezentaciji. Znači Zagreb se razvija još od srednjeg vijeka, 11. stoljeća, rekli smo dva naselja, Gradec i Kaptol. Gradsko područje Zagreba širilo se od tog srednjeg vijeka pa sve do dana danas, znači to, ta pojava traje i danas, periferija se sve više širi, ali i gradsko središte je sve napučenije i napučenije, znači Zagreb je danas veoma primamljiva destinacija za brojne stanovnike Republike Hrvatske, ali i okruženja. Samim tim i periferija raste, što više taj periferija ali okruženje okolica grada također bilježi porast broja stanovništva. Čak više od gradskog središta, jer na neki način to gradsko središte je ograničeno prostorom, može ići jedino u zrak, ne može se širiti prema, teže se širi prema istoku i zapadu, jer je već to na neki način zatvoreno periferijom. Ovdje također na slici vidimo maketu srednjovjekovnog, a na slici desno modernog grada. I tu vidimo koliko je u stvari preobražaj i koliko je širenje Zagreb doživio u tih desetak stoljeća. Također česte pojave, na ovo ćemo se dotaknuti i nadovezati se još kasnije kad budemo radili prednosti i nedostatke zagrebačkog gradskog središta i zagrebačke okolice. Što se tiče okolice grada Zagreba, njegove periferije, do početka 60. godina prošlog stoljeća ona je dominantno bila poljoprivredna. Znači, ljudi su se uglavnom bavili primarnim djelatnostima, poljoprivredom, ratarstvom, stočarstvom i sl. Međutim, nakon tih 60. godina dolazi do promjene zastupljenosti djelatnosti. Vidjet ćemo kasnije na dijagramu da je došlo do
apsolutne inverzije, da je danas najmanje zastupljeno, najmanje su zastupljene primarne djelatnosti, a ponajviše uslužne djelatnosti. Ta inverzija, to jest dolaska do tog do promjene iz primarni, dominantno primarni u dominantno uslužne djelatnosti, jedan od razloga je i poplava rijeke Save početkom 60. godina, gdje su ljudi iz središta Zagreba išli na periferiju, na primjer na prostor današnje Dubrave, e sada oni su trebali dobiti krov nad glavom, to jest napraviti sebi kuće ili stanove. Na taj način to poljoprivredno zemljište je izgubljeno, jer ako ćete vi izgraditi kuće, stanove, zgrade i slično, gubite poljoprivredno zemljište. Samim tim taj svoj sektor djelatnosti morate promijeniti, morate se početi baviti nečim drugim. To je također jedan od razloga promjene zastupljenosti djelatnosti u okolici Zagreba. Također tu veoma važan utjecaj ima izgradnja prometnica i veća dostupnost i automobila, koje su omogućile lakšu i veću pokretljivost stanovništva. Na taj način stanovništvu iz periferije je olakšan dolazak u sami centar grada. Jednostavno su mogli živjeti na periferiji, a raditi u samom središtu grada ili u gradu u uslužnim djelatnostima ili nekim drugim djelatnostima. Ovako je otprilike izgledalo ta periferija Zagreba do 1960. godina. Ovo označava tu bolju pokretljivost i protočnost stanovništva kroz razvijen gradski promet, tramvajski, automobilski, autobusni itd. Ovo je dijagram promjena djelatnosti, znači primarni je dominantan 1960. do 61. Zatim idu sekundarne, pa tek onda tercijarne djelatnosti. A pogledajte 2000-ih. Danas je to još izmijenjeno na štetu primarnog sektora, sve više i više jača tercijarni sektor. Znači, posebice zbog te bolje prometne povezanosti, naravno, rekao sam, i ta istjecanja Save i svog korita, to jest poplava, je također utjecala da ljudi su jednostavno morali premjestiti iz centra grada na periferiju, morali su sebi osigurati smještaj. Na taj način je dobar dio poljoprivrednog zemljišta izgubljen, i što je de facto smanjilo zastupljenost poljoprivrede i primarnih djelatnosti kao takvih na periferiji. Također ta prometna povezanost je utjecala na razvijenost nekoliko satelitskih gradova, grada Zagreba. Tako imamo danas primjer Dugo Selo, Zaprešić, Veliku Goricu, Samobor, Zabok, Dugo Selo i tako dalje, koji su pod velikim utjecajem Zagreba. Najčešće stanovništvo bilježi dnevne migracije između Zagreba i okolice na način da putuje iz svog mjesta stanovanja, na primjer Velike Gorice u Zagreb zbog posla, zbog studija, osnovnoškolskog ili srednjoškolskog obrazovanja, liječenja i slično. To je ponajviše u pitanju posao i obrazovanje. Tema je Zagrebačka urbana gradska regija. Ona bi u stvari označavala grad s tom njegovom okolicom s kojom je taj grad usko povezan. Znači da su veoma česte izmjene stanovništva, znači te dnevne migracije. Zagreb, Velika Gorica, ali Zagreb Zaprešić ili Zagreb Samobor. Rekli smo, najčešće je to zbog posla ili obrazovanja. Ovako izgleda ta Zagrebačka urbana regija. Razvojem
Zagreba razvijaju se i brojni satelitski gradovi koji su veoma, veoma, veoma povezani sa samim Zagrebom. U modernom vremenu dolazi i do pojave suburbanizacije, to smo također spominjali, to jest razvoja i rasta gradske okolice. Spominjali smo neke privlačnosti koje ljudi jednostavno privlači na tu periferiju i okolicu velikih gradova. Ja ovdje neću odveć previše spominjati prednosti i nedostatke grada ili periferije, to ću ostaviti vama, to je ujedno i vaš zadatak za svojevrsnu domaću zadaću da napravite sastav ili natuknice gdje ćete navesti prednosti i nedostatke života ili stanovanja u središtu grada, u ovom slučaju Zagreba, i prednosti i nedostatke stanovanja na periferiji grada Zagreba. Ovdje su nabrojena neka, vi sigurno na osnovu vlastitog iskustva i vlastitog promišljanja možete još se sjetiti neki od njih, tako ću ja ovdje pokušati biti što kraći o tom. Zbog pogodnosti koje nudi periferija, izražena je u modernom vremenu ta sve veći porast broja stanovništva na periferiji, čak veća nego u samom središtu grada. Rekli smo, grad Zagreb prema posljednjem popisu stanovništva ima nešto više od 800.000 stanovnika, okolica ima više od 300.000. Na taj način cijela ta Zagreb sa svojom periferijom bi brojio preko 1.100.000 stanovnika. Željno iščekivamo novi popis stanovništva koji bi trebao biti sljedeće godine, gdje ćemo vidjeti koliko uistinu Zagreb prema novim podacima broji stanovnika, naravno kao i njegova okolica, je li dalje u porastu ili u padu. Po mojim pretpostavkama to je i dalje u porastu. Ovdje vidimo neke od satelitskih gradova ili naselja Zagreba. Slika lijevo, gore lijevo je Dugo Selo, slika dolje lijevo je Velika Gorica, slika dolje desno Samobor i slika gore desno Sesvete, iako su Sesvete danas zbog svog širenja i širenja grada Zagreba jednostavno postale kvart grada Zagreba. U Hrvatskoj pored Zagreba ima još nekoliko većih urbanih regija, one su uglavnom povezane s većim hrvatskim gradovima, to je naravno Split, Rijeka i Osijek. Znači, to su gradovi koji imaju veliki utjecaj na svoje okruženje, posebice zbog posla, obrazovanja, školovanja i zdravstvene socijalne skrbi. Zašto baš Zagreb ima najveći broj stanovnika i najvažnije mjesto i grad u Hrvatskoj? Tu imamo nekoliko razloga. Geografski položaj, jedan od njih, Zagreb ima povoljan geografski položaj. Nalazi se na sjeverozapadu Hrvatske i na taj način je on najbliži, najveći hrvatski grad koji najbliži je toj srednjoj Europi i dosta je dobro povezan prometno sa srednjom Europom. Osim toga, tu je velika koncentracija, posebice u ovom modernom vremenu, koncentracija radnih mjesta, ljudi iz Like, Gorskog Kotara, Slavonije, Međimurja i ostalih dijelova Hrvatske i okruženja dolaze u Zagreb zbog posla, tj. Zbog radnih mjesta. Znači, prometna povezanost, povoljan geografski položaj i velika koncentracija radnih mjesta su
uzrok širenja Zagreba i povećanja stanovništva u gradu Zagrebu i njegovoj okolici. Ovo smo također, ovu sliku smo vidjeli kad smo radili makroregionalna središta, pa ovdje vidimo zeleno bi na neki bio područje utjecaja grada Zagreba, ljubičasto Osijeka, Splita plavo, Rijeke crveno, žuto bi bilo na neki način isprepletenost Splita, Rijeke i Zagreba. Međutim, Zagreb ima sve širi i sve jači utjecaj, dok, na primjer, Osijek taj svoj utjecaj sve više i više gubi zbog smanjenog nataliteta, većeg odseljavanja i manje mogućnosti zapošljavanja. Toliko o zagrebačkoj urbanoj regiji.